radio. Dobar večer, u Otvorenom utvrđuje se šteta nakon potresa na području Sisačko-moslavačke županije. Za sad je više od 5600 objekata proglašeno trajno ili privremeno neuporabljivima. Koliko će dugo ljudi živjeti u kontejnerima i kako će se provesti obnova? Jesu li posljedice potresa rezultati manjkave posljeratne obnove i malverzacija? 25000 stambenih objekata obnovljene nakon rata na Banovini, vrijednost radova 2,5 milijarde kuna. Ima li temelje za optužbu za ratno profiterstvo? Tko treba snositi odgovornost? Naši gosti večeras. Darko Horvat, ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Dobro večer. Peđa Grbin, predsjednik SDP-a. Dobro večer. Ivo Žinić, sisačko-moslovački župan. Dobro večer. Radimir Čačić, bivši ministar graditeljstva. I Nikola Mažar, državni tajnik Središnjeg državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje. Ovu emisiju će nas uvesti Mladen Sirovica. 25000 objekata obuhvaćala je posljeratna obnova na Banovini. Svaki šesti obnovljeni objekt u Hrvatskoj bio je upravo na tom području. Ukupna vrijednost iznosila je 2,5 milijarde kuna, a prema nekim bi procjenama danas bila desetak puta veća. Velika šteta izazvana razornim potresom otvorila je pitanja o kvaliteti te obnove, a iskustva stanovnika s pogođenih područja već su potkraj 90-ih upozoravala da je pritom bilo mnogo propusta, pa i bizarnosti. Postoji mi bojler i odvodni dovod, a ne postoji vrata i prozora kuhnja. Pa onda sad pretajte recimo koja to kuhnja može biti bez prozora i vrata. Komisija njiva kad dođe malo nešto pogledati, onda kažu da je to jako dobro. I tako. To je, od obnove ne mogu reći ništa bolje nek tako kako kažu šta je, gorije ne može. Vidite i sami iz priloženog kakva je kuća, a onda povratak bez kuće znate kakav. Čime ste najviše nezadovoljni? Ha, nezadovoljni smo brzinom i kvalitetom obnove. Moji nemaju se gdje vrati, ja tako sam. Eto, to me sve muči, a u gospodarskim objektima da bi nam ko pomogao, to ni slučajno. Žalili su se mjerodavnim institucijama bez uspjeha. Sam inženjer na terenu ovdje koji je bio u onom vremenu, dakle počevši kad je firma došla, počevši izvoditi prve radove i tako dalje, mi smo sa njim stupili u kontakt kao odbor, općenito ja kao predsjednik toga mjesnog odbora ovdje, da se događaju na terenu čudne stvari, općenito od same kvalitete izvođenja radova. Ne može se šta ja znam sa pet vreća napraviti šta ja znam temelj za kuću. Temelj obnove bilo je, govorio je tada Prašnjak, nešto drugo. Mita su bila. Ona osoba koja je ovdje bila kao inženjer ispred same firme, ubirao je mito, to bez daljnjega, svjedoci postoje za to. Glavni inženjer tada bio je današnji župan Ivo Žinić. Tvrdi da se kuće koje su bile potpuno obnovljene u ovom potresu nisu srušile, te odbacuje prozivanja na vlastiti račun. Imali smo područni konzulting koji je pokrivao jedno područje, dakle to je bila tvrtka koja je imala ugovor sklopljen sa ministarstvom, a onda čitav niz desetak i na ovom području je radilo možda i stotinjak projektantskih kuća koje su izrađivale projekte i koje su vršile nadzore. Dakle, direktnog sudjelovanja i nadziranja glavnog inženjera Žinića nema. Problem je bio, kažu stručnjaci, što se posljeratna obnova radila prema drukčijim pravilima od današnjih. Te građevine su rađene u skladu sa postojećim zakonom koji je u tada važio, zakon o obnovi, koji je predvidio sanaciju građevina. To je znači samo popravak građevina uzrokovano ratnom štetom. Današnji zakon koji je donesen za obnovu grada Zagreba i nadam se da će se isto tako proširiti i za Sisačko-moslovačku županiju, predvidio rekonstrukciju zgrada. Što znači da će svaka zgrada koja je oštećena u potresu neće biti samo vraćena u prvobitno stanje, nego to stalno napominjem i ističem, njena otpornost seizmička će se ojačati u odnosu na ona koja je bila za vrijeme ovog potresa. Odgovornost za posljeratnu obnovu želi saborska oporba, koja će inicirati osnivanje istražnog povjerenstva. Ono što je nužno da se što se tiče saborskog istražnog povjerenstva utvrdi, nije kaznena odgovornost, jer to utvrđuju druga pravosudna tijela, nego je politička odgovornost i ono što je još bitnije, sustav. Gdje je sustav zakazao? Jer je očito riječ o sustavnom problemu i kako da se to ne ponovi za istragu, za obnovu koja kreće sada na istom tom području. Kako će ta obnova izgledati i koliko će trajati još nije poznato. Zakonski okvir još se čeka, a područje oko Petrinje i dalje se trese. Za sad je utvrđeno da oštećenja postoje na 30000 zgrada. Statičari su pregledali oko polovinu. Žute treba pregledati da nisu slučajno opet dobile
dodatnu štetu koja bi ih okarakterizirala kao crvene, a isto tako vrijede i za zelene. Stanovnici Petrinje ne znaju više što očekivati. Ne doživljavam više da je to grad naš. Kao da sam u filmu pa prolazite kroz one strave i užas, sve to tako. Više od 20 godina nakon poslijeratne obnove, Stjepan Prašnjak proživljava još jedan šok, no dogovori o tom razdoblju i dalje je prisutan osjećaj gorčine. Prošli smo, evo, kako smo prošli. Prošlost je pokazala u budućnosti ko laže, a ko je u pravu. Ostaje nada da će imati pravo oni koji tvrde da će obnova nakon potresa biti brza, kvalitetna, učinkovita i na korist svih koji su ostali bez krova nad glavom. Kako osigurati da se obnova stradale Banovine provede pošteno, učinkovito i brzo? To je naše pitanje na Facebook stranici Otvorenoga. Komentirajte, dio komentara objavit ćemo kao uvijek pri kraju emisije. Gospodine Grbin, je li poslijeratna obnova bila manjkava? Čuli smo neka svjedočanstva. Vi potičete osnivanje Saborskog istražnog povjerenstva. Koje odgovore želite dobiti? Čitav niz ima svjedočanstava i vi ste sad prikazali svjedočanstva iz druge polovice 90-ih gdje su ljudi već i tijekom obnove govorili da postoje određeni problemi. Kolege i ja smo zadnjih dana pogledali izvješća pučkih pravobranitelja od prije 5, 10 i više godina. Gotovo svake godine pučki pravobranitelj je obavještavao Hrvatski sabor o stotinama primjedbi vrlo konkretnih, potkrijepljenih, koje su se odnosile na probleme u obnovi. Dakle, problem obnove nakon rata evidentno postoji. Nažalost, sada je zbog potresa eskalirao. Dio tih kuća je srušen. Imali smo svjedočanstva ljudi koji su prikazali slike svojih obnovljenih kuća koje su stradale. I naša želja sa ovim istražnim povjerenstvom nije samo otkrivanje krivaca. Kao što je kolega Tomašević u uvodnom prilogu rekao, otkrivanje krivaca, pogotovo u dijelu koji se odnosi na kaznenu odgovornost, posao je Državnog odvjetništva Republike Hrvatske. Ono što mi želimo je da proučimo kako je sustav tada odgovorio na obnovu, koje su greške koje su se dogodile i kako da te greške izbjegnemo. Gospođa, nisam točno zapamtio ime koje je govorila u vašem uvodnom prilogu. Nina Dražin Lovac. Rekla je da je jedan od problema kod te obnove bio to što su se kuće vraćale samo u prvobitno stanje. U zakonu o obnovi grada Zagreba, Krapinsko-Zagorske i Zagrebačke županije idemo korak dalje. Ide se prema obnovi koja bi išla i za promjenom konstrukcijskih elemenata, ojačale bi se građevine. Tijekom rasprave mi smo iz oporbe sugerirali da bi možda išlo korak dalje, ne na ono što je nužni minimum, nego da dignemo to i na nadstandard. Mislim da ćemo ponoviti takvu raspravu. Ovaj sada potres svakako ukazuje da je taj nadstandard potreban. Međutim, još je puno stvari o kojima trebamo razgovarati. Ja bih iskoristio danas priliku da pitam gospodina ministra jedno vrlo konkretno pitanje koje nam dolazi iz terena, a odnosi se na primjenu zakona o gradnji. Dakle, naše kolegice i kolege s terena, od onih koji su na čelu jedinica lokalne samouprave koji sudjeluju u izdavanju građevinskih dozvola, vjerovatno će i kolegu Žinića to zanimati, nisu sigurni na šta se odnosi članak 130. zakona o gradnji. Naime, on govori o tome da se objekti mogu vratiti u prvobitno stanje bez ishođenja građevinske dozvole. Ali odnosi se to i na situacije kada mi objekte vraćamo u prvobitno stanje, ali sa jačanjem konstruktivnih elemenata građevine. Dakle, to su stvari na koje nam odgovori trebaju što prije, kako bi ljudi znali kada počinju sa prikupljanjem dokumentacije što ih čeka. Mi u Zagrebu danas imamo ozbiljan problem da se potres dogodio prije 10 mjeseci, a da ozbiljna obnova još nije počela. Ako pogledamo usporedive zemlje, potres koji se dogodio u Italiji ili Novom Zelandu prije 10 godina, nakon 10 mjeseci radovi su već bili u punom jeku. Dakle, ovo istražno povjerenstvo, ali i ono što smo doživjeli nakon potresa u Zagrebu prije 10 mjeseci, trebali bi nas naučiti što smo radili krivo, bilo u obnovi, bilo u ovim prvim koracima vezanima uz obnovu grada Zagreba koja nam tek predstoji i pokušati to što je moguće prije ispraviti na području Banije. To je naša želja, zato smo i predložili izmjene i dopune zakona o obnovi. Nadamo se da će ih vlada što je moguće prije razmotriti, ako neće prihvatiti opozicijske, onda da će barem već u četvrtak predložiti vladin prijedlog kako bi to što prije usvojili i krenuli raditi da ljudima naprosto pomognemo. Idemo redom. Gospodine Žiniću, dva tjedna zapravo već odgovarate na to isto pitanje koje je vezano uz poslijeratnu obnovu. Čuli
čuli smo vaše razmišljanje. Čuli smo sada ova svjedočanstva, čuli smo isto tako, evo gospodin Grbin kaže izvješća pravobraniteljice, te primjedbe nisu nikad došle do vas. Ili? Pa gledajte, u obnovi je obnovljeno 156.000 kuća po raznim modelima. Treba malo bolje poznavati cijelu problematiku poslijeratne obnove obiteljskih kuća od zakona o obnovi, od propisa, pa i ovdje zakona o gradnji. Dakle, ovdje je spomenuto da nije bila potrebna građevinska dozvola za objekte u obnovi. Oni su građani po određenim pravilima. Dakle, tu imamo od početka procjenu ratne štete. Kao što sada imamo procjenu ovih objekata kroz tri kategorije, crvena, žuta i zelena markica. Ovdje je bilo pet kategorija. Šest kategorija. Prve tri kategorije su ljudi dobivali novce, oni su sami obnavljali. To su bile manje oštećene kuće u ratu. Četvrta, peta i šesta kategorija se obnavljale. Znači, samo šesta kategorija ili dijelom i peta koje su bile potpuno srušene, one su obnavljane od početka, dakle iz temelja. Nijedna ta kuća se nije srušena. I ove primjedbe, bilo je tu primjedbe, naravno na 25.000 objekata kad gradite, a pogotovo je tu puno aktera. Tu je bilo na desetke inženjera, na stotine građevinaca. Dakle, uvijek postoji i određeni problem. Što se postupalo s tim primjedbama? Apsolutno se postupalo. Ja sam radio 10 godina, dakle, od 95. negdje do 2005. godine u Ministarstvu razvitka i obnove na tom dijelu i mi smo otklanjali nedostatke. Pa vi imate sada u objektima, novima koji se grade, uvijek nekakvi nedostatak. Zato postoje tehnički pregledi, postoje, dakle, i uporabne dozvole i sve ono što je potrebno. Smatram i sada, obnova je napravljena i to je jedan od programa koji je Hrvatska država tada napravila, nikad ga neće ponoviti. 156.000 kuća, godišnje otprilike 15 do 20.000 kuća se radilo. Danas Hrvatska ne može u godini dana sigurno to izgraditi. Naravno da je tu bilo propusta, vjerojatno i određenih problema. Ja ove sve objekte znam. Znam i obitelji čak ovdje. Tu se radi o dakle, pravilima koja su bila definirana, ljudi nisu bili zadovoljni. Znači, i uglavnom su problemi nastali na kućama koje su, gdje su ostali postojeći temelji, postojeći zidovi koje su izgrađene prije rata. Nažalost, sa materijalima koji nisu bili kvalitetni. Ljudi su samostalno gradili pa po desetak godina kuće da bi ih napravili. Tu je možda bilo problema i teško je bilo sagledati u prvima. Ako postoji bilo kakav koruptivni dio u obnovi, apsolutno ja pozivam i volio bi radi sebe kao inženjera koji je bio glavni inženjer u ministarstvu da se to istraži i pozivam sve službe da dođu na teren, ali svaka od ovih 25.000 kuća je priča za sebe. Ne možemo ovdje generalizirati. Ali evo, ja bih ovdje postavio pitanje svima nama u Zagrebu je rečeno u potresu je stradalo 25.000 kuća. Je li tako? Mm-hmm. Nije bila obnova. Mnoge su kuće srušene. Dakle, ne radi se ovdje o velikim propustima obnovi. A reći ću vam i ovo. Većina ili 90% kuća koje su napravljene u obnovi bolje su nego one koje su bile izgrađene prije rata. Ja to znam jer tamo živim na tom području. Gospodine Čačiću, vi kada ste bili ministar, znači 2000. do 2003. rekli ste već javno da ste ustanovili neke nepravilnosti u poslijeratnoj obnovi. Što ste poduzeli oko toga? Najprije nekoliko bitnih stvari. Ne? Ja kad sam preuzeo to ministarstvo, moram reći da sam nakon razgovora i uvida u stanje zadržao kompletan tim. Posebno u segmentu obnove. Ne? Zato je to bio jedan apsolutno prvorazredan tim. Profesionalno i sa točke poštenja. Tim je vodio profesor dr. Ljudevit Herceg. Ja recimo iz tog vremena uopće nisam komunicirao i ne poznam, sad ga naravno jako dobro poznam, jer je moj kolega župan, ne? Ali evo potvrdit će ovoga Ivo da se mi nikad nismo upoznali. Ja nikad nisam, kad sam bio ministar, razgovarao sa gospodinom Zilićem. Ali sam na dnevnoj bazi razgovarao sa pomoćnikom ministra, koga sam naslijedio, koji je bio, znate šta, šef katedre za materijale na građevinskom fakultetu. Dakle, baš za materijale. Ne? Dakle, apsolutno prvorazredan čovjek, u svakom pogledu. Ne? Ostao i nakon mene, nakon toga je otišao u mirovinu, nikad nije bio stranački
ni na kakav način obojan. Moram reći da mi je čast i drago mi je da mogu reći da negdje u mirovini već se pristupio je stranci koje vodim, Reformisti. Ne? Na kraju svog života umra čovjek. Ne? Ovaj, dakle, tamo je bilo još nekoliko, da sad ne navodim imena, jer neke su još aktivna, ne? Ne stranačkih, nešto je bilo i stranačkih. Ne? Dvije gospođe su sa tajnice. Mislim, jedna je tajnica, jedna pomoćnica ministra. Ne? Ili su oba dvije pomoćnice, nije važno. Dakle, sustav je bio apsolutno iznad prosječno kvalitetno postavljen. Na razini onog što bi ja sad napravio. Ne? Da se samo razumijemo. Da ne petljamo, da ne prodajemo maglu. Da se ne pravimo gluplje nego što je nužno. Ne? 95. se krenulo, bilo je nereda, bilo je svega. 450.000 ljudi je trebalo vratiti, 450.000 ljudi je trebalo vratiti. Dakle, to je jedan strašan poduhvat. Ne? Doneseni su propisi koji su samo u otprilike, recimo, možda svojih 15-20%, vjerojatno Ivo zna bolje koliko je to postotak, su novi objekti, a i ti novi piše unutra da se rade na starom temelju, ako je ikako moguće, ili barem djelomično starom. Ne? Dakle, tu priču pustimo na stranu. Da je bilo svega, bilo je. Da je bilo korupcije, bilo je. Da je kako? Bilo nekvalitetnog materijala. Molim? Što se radilo? Pa, ugrađivali su se materijali koji nisu bili odgovarajući. Nije bilo željeza, nije bilo kvalitetnog betona, nije bilo agregata. Ja sam bio prisutan u potresu u Budvi, i gledao sam kamione, što je nama nezamislivo. Ne? Znate koje jedine zgrade u Skoplju nisu pale? One koje su radile hrvatske tvrtke. Ne? I su radile po standardima. U Skoplju. Bio sam u Budvi na potresu i gledao sam kad voze kamione sa betonom, istovarali su betonare beton, nakon 10-15 km više nema betona. Ne? Jer curi mlijeko. Vratimo se na ovu našu priču. Dakle, ako se znalo, reći, to što se znalo, zašto se ništa nije poduzelo? Hoću vam reći da u takvim situacijama imate svašta. Naravno, i nekvalitete, i korupcije, i svega. Ne? Međutim, već 96. je stvar koliko toliko stavljena pod kontrolu. Nakon toga je taj zakon još dorađen i sustav je bio vrlo čist. Jedan inženjering sustav. Odabrani projektanti, tamo gdje se ne ide od početka, daju se uputstva za građenje. Po tim uputstvima onda rade izvođači sa odgovornim šefom gradilišta. Osoba odgovara apsolutno. Iznad njega je nadzorni organ koji odgovara i iznad njih je regionalni nadzorni organ. Dakle, za cijelu prostor ste imali još regionalnog. A onda dolazi uprava i pomoćnik. I u cijeli taj sustav bilo problema. Naravno, bilo je problema. Masa tih građevinara eliminirali su, bili nesposobni, su bili šuplji, ili nisu bili solventni, jesu dovodili radnu snagu koja nije bila dovoljna. Dakle, tu su tisuće ljudi radili. E sad, ja kad sam došao, ne, sam odmah postavio ministarstvo na način da preuzmem jedan ogroman posao koji se zove autoceste. Jer moj koncept je bio da počnem sa projektom autocesta. Dobio sam upravo od tih ljudi, dakle izuzetno časnih i poštenih ljudi, naznake da postoje određene sprege unutar ministarstva, nekih ljudi sa nekim konsultnim tvrtkama, dakle i izvođačkim tvrtkama. Ne? Odmah sam formirao upravo za unutrašnju kontrolu, koja nikad nije postojala, nikad. I dao sam nalog, jednostavno zato da mi se ne desi na tim, ovo je puno malih objekata, ali na milijardama koje je pred nama se, ćemo morati realizirati, autoceste su ogromni ugovori, ogromni. Da mi se ne dese te igre privatnih sprega, stranački to je druga priča, ali to su uglavnom privatne sprege. To je bila super god jednoga, ovo je i tako dalje. Jel? To se odmah sazna. Vi kad dođete kao novi, odmah dobijete sliku. Ne? Dao sam nalog da se to ispita. Dao sam nalog da sve što se dobilo kao izvještaj se preda DORH-u. Neki ljudi, moram reći, su sami otišli. Ja nisam, ne bi vjerovala, ja nisam ni jednog pomoćnika koga sam nasledio smijenio. Dobro, i nakon što se predalo DORH-u, što se dogodilo s tom dokumentacijom? Sami su otišli, molim? Što se dogodilo s dokumentacijom koju ste predali DORH-u? Je se postupilo pojma prema njoj? Pojma ne. Ne, nije se postupilo. Nikad nisam čuo da je iko išta postupio. Ali, jedna stvar je jasna. Da sam ja ugovorio 400 km autocesta, napravio,
od toga 300, a 100 je nakon toga napravljeno po mojim ugovorima. Prosječna cijena tih autocesta je 5 miliona eura po kilometru. Nakon toga, prosječna cijena autocesta koja je ugovorena napravljena je 10 Zadržimo miliona. Zadržimo se na obnovi, polako vam curi vrijeme. Reći, kratko rečenicu, molim vas. U trenutku kad sam otišao, više nije bilo uprave za unutrašnju kontrolu. Gospodin Grbin, daću vam riječ, nisam zaboravila, ali ću ime gospodina Horvata. Ne, ispričavam se samo vezano uz ovo što je gospodin Čačić, vrlo kratko, ali imajte u vidu, ovdje imate 4 predstavnika vladajućih i jednog predstavnika opozicije, tako da ovdje sigurno nema govora ni o kakvoj uroti oporbe i medija. Ali ovo što je gospodin Ratko Čačić sada rekao je upravo i razlog zašto želimo da se osnuje istražno povjerenstvo. Dakle, prvo, imamo situaciju gdje se gradi na postojećim temeljima koji su na području Banije očito neadekvatni. Mislim, Andrija Mohorovičić je na temelju potresa koji se na tom području dogodio otkrio kako se kreću valovi kroz zemljenu koru i zemljen plašt. Dakle, očito se temelji nisu radili adekvatno onome što je potrebno da zgrada izdrže potres. Nakon toga čujemo da se nije ugrađivala armatura. Sve ono što ljudi potvrđuju, konačno čujemo da je bilo korupcije. Dakle, sve ovo što je sada rekao gospodin Čačić su razlozi zbog čega nam je istražno povjerenstvo nužno da vidimo kako to spriječiti u budućnosti, a onda naći odgovorne za to. I s time da mi je posebno drago zbog ovog što je zadnje rekao gospodin Čačić, da je masa dokumentacije predana DORH-u, tako da kad se osnuje istražno povjerenstvo, znat ćemo gdje početi tražiti papire. Ta dokumentacija s ovim nema blage veze. Ne? Hvala. Samo da se gospodine Horvat, je li vlada spremna istražiti apsolutno što se zbivalo o poslijeratnoj obnovi i postupiti adekvatno ako se ustanovi da je bilo nepravilnosti? Dakle, meni je drago što ova današnja komunikacija i ova današnja emisija još uvijek je na jednoj političkoj platformi, jer ona ovakav način miješati kruške i jabuke i biti sebi kontradiktoran. Inzistirati na povjerenstvo koje će ustanoviti političku odgovornost, a onda prejudicirati da nije bilo temeljenja, da nije bilo željeza u temelju i spuštati se u struku o kojoj očito ovdje postoji jako malo znanja i konsenzusa, je u stvari ono što se događa u SDP-u već jedno duže vrijeme. Ono što morate napraviti, morate se lijepo vratiti u svoj klub i sami sa sobom zaključiti što u stvari želite. Kad ćete sami sa sobom biti na čisto, onda možemo komunicirati što nam treba. Ono što je bitno, da li je netko spreman ili nije, pokazali smo samim time jer je DORH neke stvari već pokrenuo. Kriminalistička policija je izuzela dokumentaciju i to ne jednog slučaja, nego kolega Mažar će vam reći koliko takvih slučajeva i u ovom trenutku situacija na terenu se već zbiva i događa. Želim se vratiti u 95. godinu. 95. godina, zakonodavni okvir takav kakav je bio, eurokod o kojem se tad nije ni znalo niti pričalo, i 2011. godina u kojoj je zakonodavni okvir Republike Hrvatske u potpunosti sinhroniziran sa standardima Europske unije i sve ono što se zbiva i događa, opet ću reći, u Austriji i u Njemačkoj, mora se primijeniti i dogoditi i u Hrvatskoj. Danas postavljati pitanje što se gradi sa ili bez građevinske dozvole i tvrditi da neki službenik koji izdaje građevinsku dozvolu predsjednika SDP-a pita što da radi, on to jako dobro zna koga mora pitati ako mu nije jasno. A ja živim u uvjerenju da svi oni službenici, bez obzira kojoj političkoj opciji pripadali, znaju raditi svoj posao i jako dobro znaju protumačiti... Možete nam vi sada reći da li se članak 130 primjenjuje jako dobro, na ovaj tip obnove? Jako dobro znaju protumačiti. A možete reći sad, ministre? Svaki članak zakona, u njemu jasno piše kada se ide u ishođenje građevinske dozvole. Ne trebam ja na takav način odgovarati na pitanja koje su političke naravi. Kada se stručno postavi pitanje ministarstvu i moja dva profesora građevinskog fakulteta koji su danas dužnosnici i rade na ministarstvu će vrlo jasno dati odgovor na svako postavljeno pitanje. Evo, ja ću vas zamoliti, poštovani ministre graditeljstva, da li se na obnovu koja će ojačati konstruktivne elemente građevine, primjenjuje članak 130. Zakona o gradnji. Da li vi meni možete reći o čemu govori članak 130? Članak 130. Zakona o gradnji govori o povratu u prijašnje stanje građevina u slučaju prirodnih katastrofa navedenih u članku 129. Zakona o gradnji. On navodi da se građevine ne treba
ponovno ishoditi dozvolu ako se radi o povratu u prijašnje stanje. Ja vas sad pitam, zbog ljudi koji su na terenu, kolega zbog Grbe. Onih, dopustite da završim, nisam vam ulazio u riječ, pa nemojte ni vi meni. Ispričavam se. Današnju emisiju trebamo držati na nivou, jer ova tema to zaslužuje. Dakle, mnogi žele pomoći ljudima kojima su stradale kuće. Brojne jedinice lokalne samouprave žele pomoći onima kojima su stradale kuće. Žele s time pomoći odmah. Temperature padaju, zima je. Žele znati da li se članak 130 može primijeniti u slučaju gdje će građevinu obnoviti tako da ojačaju konstrukciju, da ako sutra, ne daj Bože, udari ovakav potres, ta konstrukcija može to izdržati. Da li se u takvoj situaciji primjenjuje članak 130 ili se ide na redovno ishođenje građevinske dozvole? Vrlo konkretno pitanje. Kolega Grbin, dakle, imali ste 138 amandmana na predmetni zakon. Hrpa vaših amandmana, a i konstrukt novog prijedloga zakona, je vezan sa 50% ukupnog i broja i materije na zaštićene najmoprimce. Niste se tada bavili sa time za što je potrebno, a za što nije potrebno ishoditi građevinsku dozvolu. A ključni element zakona o obnovi grada Zagreba je skraćivanje procedura, uključivo i obim projektne dokumentacije. Ministre graditeljstva, jednostavno pitanje. Da li se članak 130. Može. Zakona koji izlazi iz vašeg resora, pa idemo dalje. Kolega, može primijeniti na ovu situaciju koju sam vam rekao? Banovinu i grad Zagreb nećemo obnavljati samo isključivo po zakonu o gradnji, već i po nekim procesima koji su implementirani u zakonu o obnovi. Promijenili smo pravilnik, promijenili smo tehnički propis i jasno smo rekli u što i kada se ide u proces ishođenja građevinske dozvole, kada se zadire u osnovne konstruktivne dijelove koji su temelj statike objekta, a kada se obnova radi bez potrebe ishođenja izrade glavnog projekta i ishođenja građevinske dozvole. Idemo se maknuti prema gospodinu Mažaru. Još jedna Mažar. Stvar, ne, završite, ali moram sad malo podsjetiti kolegu Grbina, jer će mi drugo pitanje postaviti. Da li je nužno ishoditi uporabnu dozvolu za one objekte koji će se obnavljati sukladno zakonu o obnovi grada Zagreba? Nije. Idemo dalje. Gospodine Mažar, dokumentacija je izuzeta. Rekli smo, dakle, Središnji državni ured za obnovu posjeduje apsolutno sve popise, projektante, izvođače radova, nadzornike, firme koje su izvodile. Dakle, sva ta dokumentacija je sada u čijim rukama? Dakle, mi smo sukladno traženjima vezano za izvide koji su se provodili na terenima i za izuzimanje dokumentacije, dostavili određeni dio dokumentacije. Mogu konkretno reći, dakle, u elektronskom zapisu smo dostavili sve tražene podatke u roku manjem od 24 sata krim policiji. Dakle, mi u Središnjem državnom uredu imamo elektronske zapise i ono što je meni osobno drago, da iako za većinu tih podataka i zapisa je zakonska obaveza bila 5 godina da se čuvaju, da smo mi i danas, nakon 25 godina, u posjedu tih podataka i da zahvaljujući upravo tome ćemo moći i javnosti, ali i svima dati upravo odgovore na pitanja koja i danas ovdje postavljamo. Znači, možemo identificirati svaku kuću, svakog izvođača, svaku koja je sada srušena i vidjeti što se dogodilo. Početak obnove, završetak obnove, izvoditelja radova, tehnički pregled, okončanu situaciju. Ja sve, ne. Sve. Primopredaja. Znači, primopredaja, da li je bilo primjedbi na zapisnik, potpis vlasnika kuće, apsolutno, dakle, sve je zabilježeno. I ono što je bitno za naglasiti, upravo predsjednik Vlade Republike Hrvatske, gospodin Andrej Plenković, je bio taj koji je prvi zatražio da se sve istraži, da se sve provjeri i da jednostavno svi dobijemo upravo odgovore na ova pitanja. Ja vjerujem da nikom nije više u interesu nego Vladi Republike Hrvatske da se ovo razjasni i da se vidi ukoliko je u tom velikom procesu, što je gospodin Čačić i rekao, gdje je preko 156.000 kuća obnovljeno i u to vrijeme, malo moram ispraviti gospodina Čačića, bilo 700.000 prognanika i izbjeglice, ali smo tu imali izbjeglice iz Bosne i Hercegovine. Ali oni smo vraćali. Ne? Koje smo, koji smo su bili tada. Pomagali, ne? I, a od tih 700.000 prognanika i izbjeglica, 70.000 je bilo u hotelima. I bilo je nužno, dakle, da se osposobi hrvatsko gospodarstvo i da zašto se ljudi... Zašto se u trenutku ono što mediji traže ne može objaviti popis izvođača radova? Zašto je on sada tajna?
Pa gledajte, znači nije ovo prvi put da se, kada se provede izvedi istraga, sačeka u interesu istrage da se objave rezultati. Dakle, ni u jednom trenutku ništa nije bilo tajno vezano. Popis izvođača radova ne bi smio biti neka ništa nije bilo tajno vezano za obnovu. Dakle, mi smo dali sve podatke od 25.000 obnovljenih nekretnina na području Sisačko-moslavačke županije do drugih podataka. Međutim, evo, možemo, ako mi dopustite, kratko ući u detalje. Dakle, od 25.000 nekretnina koja su obnovljene na području Sisačko-moslavačke županije, tu imamo da je recimo 5.600 dano kredita ljudima. Ti krediti su se davali prije stupanja zakona o obnovu na snagu, dakle između 1992. i 1994. godine. Oni su zahvaljujući tim kreditima sami obnavljali kuće. Isto tako smo imali i darovanje građevinskog materijala za 2300 obitelji. Taj se materijal uzimao u lokalnim skladištima građevinskog materijala, dakle nakon čega se opet kuće obnavljale. Bilo je i samo obnove i bilo je dakle prve tri kategorije koje su išle novčana potpora. Za prvu kategoriju 5.500 kuna, za drugu 12. Dakle, kada se sve to uzme u obzir, onda će se doći, što je ključno, do točnih podataka. Dakle, ono što je nama u ovom trenutku bitno, da kada statičari izvrše sve provjere šteta, kada se ustanovi na kolikom broju nekretnina su uporabljive, neuporabljive, da se te nekretnine upare sa nekretninama koje su bile u obnovi poslije rata i da onda sa točnim brojem nekretnina i mi, ali i hrvatska javnost znamo od toga broja je toliko oštećeno i onda ćemo moći dakle imati činjenično, istinito stanje, a ne ići u politiku radi skupljanja političkih bodova prije lokalnih izbora. Kratak dakle, komentar, gospodin Grbin, pa idemo prema današnjoj situaciji. Dakle, niko ne dovodi u pitanje građevine sa oštećenjima prve, druge i treće kategorije. Tu su ljudi dobili potporu i ljudi su tu potporu sami iskoristili. Nitko ne dovodi u pitanje tamo gdje je građanima omogućeno bilo kroz druge oblike potpora, darovanja materijala i tako dalje, da sami obnove svoje objekte. Mi govorimo o objektima četvrte, pete i šeste, pogotovo pete i šeste kategorije koje je obnavljala država. Zadnje ove. I to su zadnje dvije kategorije. I to onda nije taj ukupan broj objekta o kojima govorimo. Međutim, moram vas sad ispraviti u četvrta ovom dijelu. Četvrta i peta je sanacija. Peta je već dobro, bila vrlo oštećena, šesta je bila, da se ne gubimo u te detalje. Četvrta, dakle, ovo što je gospodin Mažar sada iznio vezano uz tajnost podataka i istragu je potpuno netočno. Ono gdje je istraga tajna su samo radnje policije, onoga što je, odnosno državnog odvjetništva, onoga što je u tijeku istražnog postupka rečeno ljudima koji ga vode, konkretno državnom odvjetništvu. Informacije koje vi vodite kao tijelo državne uprave nisu takve prirode. To su javne informacije koje bi po zakonu o pravu na pristup informacijama trebale biti dostupne svima. Vi ih ne date medijima koji ih od vas traže. Mediji će sad pokrenuti postupak pred povjerenikom za informiranje. To će trajati godinu dana dok se odluči. Otezat ćete i tada. Još jedan razlog zašto nam treba istražno povjerenstvo. Istražnom povjerenstvu se takvi dokumenti moraju dostaviti i onda oni postaju javni i javno dostupni i javnost će onda vidjeti što je u njima. Ako vi nemate što kriti, onda dostavite medijima ovo što od vas traže. Vrlo jednostavno, ako nemate što kriti, ne kršite niti jedan zakon ako to dostavite, ali kršite ako to ne činite. Sutra mail, gospodine Mažar, pa ćemo se dogovoriti. Mislim da ako smo u manje od 24 sata dostavili sve tražene podatke nadležnim tijelima, da pokazujemo ne samo da nešto skrivamo, nego da smo odradili, ja mislim, najbržu akciju u povijesti Republike Hrvatske. A s druge strane, da je ovo pitanje izuzetno osjetljivo, govori i situacija da mi sada imamo izvoditelje radova koji obilaze kuće koje su oni obnavljali, slikaju, utvrđuju da njihova niti jedna kuća nije oštećena i sada trebaju radi lova na vještice se brinuti za svoje radnike i da li će doći na stup srama i otići u stečaj. Znači, moramo izuzetno biti pažljivi da sve što radimo, radimo na temelju činjenica i dokaza, ne paušalno. Gospodin Horvat, današnji trenutak, kad ćemo imati plan na stolu, kad ćemo imati rokove, dokad će ljudi živjeti u kontejnerima, kako je stanje? Dakle, nekoliko dana nakon katastrofe koja je pogodila Petrinju, Glinu, Sisak i okolne općine, sela, susjednu Karlovačku, Zagrebačku županiju. Koncept izmjena i dopuna zakona je gotov. On će biti predstavljen sutra na užem kabinetu vlade.
On je međuresorno iskomuniciran i usuglašen. Siguran sam da će biti i parlamentarna većina tokom dana upoznata sa predmetnim konceptom. Spremni smo, ako ne bude nekih nepredvidivih situacija, a teren je takva situacija da nam se može dogoditi i danas i sutra, nećemo predviđati što. Dakle, ako sve bude išlo svojim tokom, četvrtak sjednica vlade, odnosno početak redovne sjednice Sabora, možda čak i prva točka na sjednici Sabora, pa ćemo imati priliku u sabornici prodiskutirati i koncept njegove izmjene i dopune i sve ono što će u njega biti ugrađeno, biti će sličan postavljenom konceptom kojim smo išli u pripremu obnove ovdje u gradu Zagrebu i dvije susjedne županije. Ne treba tu sad puno filozofije. Struka je tada već rekla da je koncept dobar, da je on provediv, da ima određenu gradaciju, da mora biti poštivana struka ne samo u segmentu primjene materijala, već i samoga koncepta. Jedna specifičnost koja će nas sada dočekati, dakle u ovaj proceduralni dio, a pogotovo oko programa same obnove, odnosno korištenja materijala, odnosno korištenja sustava gradnje i obnove, morali smo konzultirati seizmologe, geologe, jer je na terenu u ovom području došlo do razno raznih efekata koji se nisu dogodili u ožujku kad je epicentar potresa bio ovdje u Zagrebu. Gospodine Čačiću, prema vašem iskustvu, koji bi bio dobar model obnove za Banovinu? Nekoliko stvari. Ne prešao sam. Prije svega ovo što je otvorio Peđa je važno i dobro pitanje. S povjerenstvom ili bez povjerenstva, naravno da svakom pri zdravoj pameti je jasno da opozicija hoće otvoriti povjerenstvo, da bi se vratilo 25 godina natrag, što naravno je potpuno irelevantno za bilo šta, jer idemo u lokalne izbore. Ja da sam u njegove mjesto, ja bi to isto radio ili bilo koje druge. Ne? Pozicija će to pokušavati sprečiti. Ne? Ono što ja mogu garantirati ovdje, držite me za riječ, da sasvim sigurno, najkasnije, do točke kad prestaje politička igra, nego stvarno govorimo o suštini, ja vam osobno garantiram da ćete sve imati javno. Dakle, kad prestane ova priprema za lokalne izbore, ovo je sad politikanstvo, a ne suština. Da znamo ko tu šta govori kome. Ne? Ja nisam niti Čujić sa HDZ-om u koaliciju, naprotiv, ali razumijem šta tko igra ovdje i recimo si istinu. Ali je bez obzira na to, je obzira baš to tema ovo pitanje koje je postavio igre? Peđa je to dobro. Država mora osigurati, jer nije više ovo 92. ni 95. da obnova garantira da to nije povrat u prvobitno stanje, da se ne može po starim dozvolama vraćati, onda smo to morali, sad više ne moramo, da konstruktivni odgovor mora biti na razini ovog što sad imamo, a to je donja granica 7. Da se razumijemo kako, gde, kako, šta, ali to je maksimum koje seizmička struka ovog trenutka kao seizmiku predviđa. Šta ja ovdje mislim da treba učiniti? Ne? Predlažem pododbor u Saboru odmah, koji neka vodi SDP-ov čovjek koji je potpredsjednik odbora za graditeljstvo, neka Sabor formira pododbor koji prati na najtransparentnije moguće na dnevnoj bazi radove u obnovi i neko o tome izvještava Sabor. Nemamo nikakav problem. Dakle, ne mislim da tu bilo tko bilo šta smije skrivati. Stvari treba voditi centralno sa razine vlade, o tome sam javno govorio, sa razine vlade, zato je tako i napravljeno. Stvari treba voditi profesionalno. Svi volonteri su dobrodošli, ali ne mogu oni biti kičma sustava. U tom smislu se stvari sad slažu, jer to jednostavno se mora učiniti. Kojom brzinom? Da li smo zadovoljni? To je druga stvar. I što je najvažnije, tu dolazim na ovo što je o čemu je Peđa govorio, moraju biti u realnom vremenu transparentne. U realnom vremenu, dakle, iz minute u minutu. Ja vam ima svoje zapisnike, objavljeni su, nemam ovdje knjigu, iz 91. po minutama, po danima u ratu, naš stožer je izdavao, naravno, priopćenja za nas. Ono što je bilo vojna tajna nije išlo van, ovdje vojne tajne nema. Prema tome, očekujem u realnom vremenu, kad se posloži stožer, neće to biti još dan, dva, ali u okviru 7 dana očekujem u realnom vremenu da se zna, ne govorim naravno o cipelama ili kruhu, ne, ali govorim da se zna gdje idu materijalna dobra, ko je postavio zahtjev, zašto ide tamo, kome ide, kad govorimo o kontejnerima, kad govorimo
o bilo kakvim materijalnim vrednostima, da izbjegnemo, sad ste čuli da je Mažar, šta ste rekli, da ste u roku od jednog dana predali, šta sam ja rekao, gospođo, možda ste čuli da sam o tome govorio, da u roku od dva sata sve službe to mogu naći, ako se potrude. Možda nisu dva, ali Boga ima, u jednom danu su našle i predale DORH-u, ne? Dakle, postoji dokumentacija, molim i želim da takva ista dokumentacija bude i vremena na obnovi. Curi, gospodine Žiniću, gotovo 40.000 objekata je oštećeno. U ovom trenutku više od 5.600 ih je ili trajno ili privremeno neuporabljivo. Jako je puno to ljudi, njima ne trebaju političke igre u ovom trenutku, njima treba konkretna pomoć. Kontejnerska naselja se grade, oni su u ovom trenutku samo spas da ljudi nisu na cesti u mraku i na hladnoći, ali to nije dugoročno rješenje. Kad vam trebaju kuće? Sad? Kad? Kuće, naravno, ne možete napraviti ovog terena. I možda u sve u tim problemima i oko potresa i svega ostalo imamo i sreće da je zakon o obnovi grada Zagreba poslije potresa dao jedan okvir i način izrade i pripreme tehničke dokumentacije. To je jedna prednost. Dakle, to je trajalo, evo, možda i 6 mjeseci dok nije došlo. Izmjene zakona kojom će biti regulirana obnova za Sisačko-moslavačku županiju će vjerojatno biti na vladi donesene sada u četvrtak. I vrlo specifičnosti, naravno. Specifičnosti koje su potrebne. Dakle, Zagreb je naravno urbana sredina. Mi imamo ovdje dosta ruralnih područja, sela koje imaju svoje specifičnosti. Ovog terena vi ne možete početi sa gradnjom. Naravno, ni vremenski uvjeti nisu takvi i mi smo morali pristupiti ovom konceptu dobave kontejnera, kamp kućica, mobilnih kućica da smjestimo ljude. Otprilike, po nekakvim procjenama, potrebno je oko 1500 takvih kamp kućica. One dolaze iz donacije, nešto je ovo ugovoreno sa našim izvoditeljama koji isporučuju svakodnevno i očekujemo da u nekih mjesec dana će svi dobiti te kontejnere, da će biti smješteni na toplo. Međutim, morate znati, želim to javnosti reći, stanje u Sisačko-moslavačkoj županiji je ratno stanje. Dakle, ništa nije funkcioniralo. Imamo stožer i sve od prvog dana, dakle sve žurne službe i tako dalje, su odmah priskočile i napravile za ono za što su bile osposobljene. O tome smo izvještavali, vrijeme nam je iscurilo. Da vam pogledate komentare naših gledatelja na Facebooku. Pitanje je bilo kako provesti obnovu što učinkovitije. Jakob Votupal, najbolji je način da se drakonski novčano kazne osobe u iznosu sanacije nastale štete, ali i zatvorske, neka to bude primjer da za svoja djela, potpise i jamstva treba odgovarati. Ante Grubišić, trebalo bi uvesti nekoliko inženjera iz Njemačke, osigurati im sredstva i tako za nekoliko godina riješiti cijelu Banovinu. Anto Merli, obnova modularne kuće koje su energetski učinkovite i sigurne od potresa ili drvene kuće. Problem dimnjaka riješiti inox dimnjacima, krovi od sandvič panela koji su lagani bez održavanja. Mislim da nema potrebe za teškim kućama s obzirom na tlo. Ankica Ribić, jedan malo duži komentar. Kontejnere, kućice i ostalu vrijednu tehniku stradalnice trebaju zadužiti i vratiti nakon obnove. Treba će drugima. Hrvatska nema socijalne karte građana, pa se ne zna tko i koliko sam može financirati svoj oporavak. Djelomično se to vidi iz poreznih i katastarskih knjiga. Krediti i stroga kontrola utrošenih sredstava. Također se mora voditi evidencija svih donacija. Graditi samo kuće koje su uz prometnice, ostalo riješiti montažnom gradnjom. Uz obnovu kuća planirati uzgoj stoke, povrća i bobičastog voća. Uokolo Zagreba plastenici i staklenici na solarni pogon. Zagreb uvozi godišnje za otprilike 6,5 milijardi kuna voća i povrća. To je mnogo radnih mjesta. Evo jedan malo duži komentar. Gospode, idemo prema kraju emisije. 30 sekundi otprilike za svakoga. Gospodine Grbin, za Banovinu, što je sada najvažnije? Ono što je najvažnije je zakon o obnovi. Kako bi obnova počela što prije, ali na tome ne možemo stati. Ako ćemo vratiti kraj u prvobitno stanje, odnosno u stanje kako je bio 27.12., nismo napravili ništa. Nama osim obnove koja je sada žurna, koja je sada hitna da dobiju ljudi krov nad glavom, treba ozbiljna revitalizacija kako bi taj kraj napokon prodisao punim plućima. Hvala vam lijepo, gospodin Mažar. Trenutno je najbitnija prije svega sigurnost građana, dakle svi oni koji se nalaze na tom području, a naravno osim toga je bitno da se ključno napravi sve u vrlo kratkom vremenu, jer moramo biti svjesno da je ovo dio koji je puno ljudi u proteklom periodu napustilo i neki ako odu sada, pitanje je da li će se više vratiti. Hvala vam, gospodin Čačić. Komentari su bili odlični, slažem se s ovim dva zadnje, ako čak i stručno dobra. Slažem se s ovim što je rekao Peđa i naravno ovdje treba snažno podržati gospodarstvo. Tu država, ja sam protiv državnog intervencionizma u gospodarstvu, ali ovdje država mora intervenirati. Hvala i vama, gospodin Žinić. Apsolutno, treba normalizirati život i mi to radimo, ali svakako se slažem, obnova je jedna faza, dakle i povratak i obnova tih kuća i svega ostalo, ali revitalizacija
i razvoj toga kraja je nešto što je vrlo bitno i na tome već radimo od naših ustanova, od bolnice, ali evo i danas je održan jedan sastanak ministra Ćorića, Aladrovića, svim gospodarstvenicima i predstavnicima, dakle, Hrvatske gospodarske komore, gdje evo tražimo već načine da pomognemo gospodarstvu i osiguravanju radnih mjesta. Hvala vam, gospodin Horvat. Dakle, dopao mi se danas ovdje jedan komentar, ne brzo niti ubrzano, nego u realnom vremenu. Sukladno pozitivnim propisima Republike Hrvatske, sukladno tehničkom propisu koji je vrlo jasan, implementira svoje evropsko zakonodavstvo u hrvatski nacionalni okvir, ali nikako, odnosno siguran sam uz projekte ovlaštenih projektanata, reviziju projektne dokumentacije ovlaštenih revidenata, tehničko-financijsku kontrolu koju ćemo odabrati na javnom natječaju, stručni nadzor ovlaštenih inženjera i koristići svo ono znanje, iskustvo i sve ono što hrvatski građevinski i proizvodni sektor može. A to je klasična gradnja, montažna gradnja, u montažnoj gradnji principi armirano betonske konstrukcije, čelično rešetkaste i drvane. Kad se taj sinergijski efekt napravi u dvije... I to sve možemo. Ili 2,5 godine, realno je zaočekivati da ćemo obnoviti Banovinu. Biće još emisija, razgovarat ćemo naravno i dalje. Hvala vam što ste bili gosti Otvorenog, vama, dragi gledatelji, hvala što ste bili s nama. Želim vam ugodnu večer, naravno sve vijesti iz Banovine pratite u vijestima Hrvatske radio televizije. Ugodno vam večer.